zahvalim Nogometnom klubu Travnik i naravno na dogovorenoj saradnji. Kao što je generalni sekretar rekao, dogovorili smo saradnju do naredne godine, to je do završetka ovog prvenstva. Naravno, iskustva, moja iskustva sa Nogometnom Travnikom su pozitivna od ranije, iz kojeg razloga što sam bio dio centra za edukaciju i Nogometni klub Travnik je uvijek izlazio sa saradnjom vezano za školovanje naših trenera. Naravno, Nogometni klub Travnik nije nepoznat klub iz prostog razloga što ta prijateljstva i saradnja datira još od vremena Dragana Jovića, naravno i Neveta Salonovića u zadnje vrijeme i naravno sa igračima sa kojima smo zajedno radili na edukaciji. Što se tiče mog angažmana, nastojat ću da napravimo jednu stručnu sistematizaciju rada od seniora pa ka omladinskom pogonu i naravno ovaj period treba iskoristiti na način kako bi što više informacija dobio, kako bi se to moglo posložiti. Naravno, turbulentna situacija uvijek traži neka rješenja stabilizacije i mi ćemo ovdje nastojati u ovih 6 utakmica ostvariti što više pobjeda kako bi mogli mirnije proljeće dočekati. Hvala šefu. Danas je sa nama i Čurić Anel, pa kako Anel ocjenjuje ovu situaciju vezano za promjenu trenera i kako su igrači trenuli ovu čeku samo? Prije svega ja pozdravljam sve prisutne ovdje. Što se tiče novog šefa, ima samo pohvale za njeg. Od kako je došao na mjesto šefa stručnog štaba, uveo rad, red i disciplinu od slačionice, tako i na terenu. I digao je ekipu na psihičkom planu, gdje je najveća ekipa bila pala od kako je otišao Nedžad Selmović, trener s kojim smo radili 5 godina. Dobro,